Između Drave i Mure nalazi se smaragd naše nacionalne turističke ponude. Međimurska županija naime već dugi niz godina posebnu pažnju pridaje održivom turizmu. Upravo je Međimurje jedna od 4 najzelenije regije u cijelom svijetu koje se mogu ponositi prestižnom nagradom Green Destination. Green Destination certification is to recognize sustainability of destinations. So it can be tourism destinations, municipalities, national parks, regions, sometimes even countries. We call it green destinations, but it's about nature, environment, but also the social and the cultural heritage, conservation, etc. The certification offers really an intrinsic, in the first place, an intrinsic value. So it offers the framework to give benefits for the implementation of a sustainable management. And then, of course, once that certification is achieved, we offer the publication, the promotion, the conferences. Ne čudi stoga da je upravo Međimurje bilo domaćin prvog Green Destinations regionalnog treninga na svijetu. Ključni element je sklopiti partnerstvo da bismo zatim dobili sinergiju i to je ključni element jer biti partner znači imati volju, surađivati sa nekim. Ako imate volju, sve ostalo se nađe. Onda su tu i novci, onda su tu i ostala sredstva jer moramo znati da održivost košta i ako nemate volje uložiti vrijeme, novac u to, onda ćete to teško postići. A ja mislim da smo mi to uspjeli i to je zaista meni najveći ponos u stvari. Poseban im je fokus zadovoljstva onih koji ovdje žive. Nas kao destinacijsku menadžment organizaciju motivira to da vidimo da su naši lokalni ljudi zadovoljni sa životom ovdje u ovom kraju. Ako je to zadovoljstvo postignuto kroz turizam, to je još bolje za nas. Dugotrajan je to proces s brojnim izazovima. Izazovi s kojima se suočavamo je možda nedostatak podrške u smislu daljnjeg razvoja infrastrukture. Dakle, vrijeme u kojem živimo je vrijeme koje podrazumijeva da više ne možete jako puno vremena posvećivati samoj organizaciji nekog putovanja. Dakle, turisti žele kvalitetnu uslugu na samom odredištu, ali žele i kvalitetno i brzo doći do tog odredišta. Prema tome, ulaganje u infrastrukturu, prije svega cestovnu i željezničku, pa i zračnu, ulaganje u neke dodatne sadržaje je zapravo ključ koji će privući veći broj turista, a upravo i hrvatski turizam se mora više promatrati u kontekstu razvoja kontinenta, a ne samo razvoja obale. Ako štitimo svoj okoliš, ne štitimo ga samo zbog turista, štitimo ga zbog toga da bismo mi zdravlje i sretnije živjeli. Ako ulažemo u svoju kulturu, ne radimo to zbog turista, radimo to prije svega za nas, radi vlastitih identiteta, vlastitih osjećaja ponosa sa svojom kulturom. I tako je na mnogo drugih stvari. Znači, živimo kvalitetno i zdravo. I mislim da danas u današnjem svijetu što bismo još trebali živjeti. Izazovima unatoč, Međimurci ne odustaju. Što više, postali su pravi primjer održive regije i to ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijelom svijetu.